Šta sve može jedna žena, kakve emocije izazivaju u njoj pojedine stvari, koliko je srećna, koliko i kada je tužna, sve to u dijelu Črčkarije napisala je Alma Čirkić. Ovo je njena prva knjiga, a nastala je na osnovu priča koje su objavljene na istoimenoj Facebook stranici kao emotivni zapisi o situacijama koje kod Alme izazivaju emocije. Nekako imam osjećaj da u posljednje vrijeme svi zaboravljamo da osjećamo, toliko brzo živimo, ne doživljavamo stvari onako kako bi ih trebali doživjeti u potpunosti. U većini slučajeva samo pređemo preko doživljaja, preko emocija. Ja negdje nastojim tu emociju da zadržim, da je zarobim u priči i da pokažem ljudima da kroz te priče uopšte nije loše biti ni tužan, ni nesretan, ni raspoložen, ni s nečim oduševljen, jer je emocija to što nas razdvaja od svega ostalog. Ovo je jedno od najboljih dijela koja su izabrana na konkursu za publikovana dijela zavičajnih pisaca, kažu u Narodnoj biblioteci Ćirilo i Metodije. Ovo je zapravo premijera ovog izuzetno popularnog dijela koji je svoj neki početak imao na društvenim mrežama i premijera znači njegovog predstavljanja ovdje u Prijedoru. Druga knjiga Črčkarije je spremna, a Svjetlost dana trebala bi da ugleda polovinom godine i ona će se također sastojati od priča sa istoimene Facebook stranice. Prva knjiga Črčkarije čitaocima je dostupna u Prijedorskoj biblioteci.